da se neće moći i da neću respektirati to jer mi se preziva ovako, onako, da li dolazi iz Berlina? Odakle dolazi cijeli niz ljudi koji apsolutno ništa ne razumiju, potpuno ide virus. Nije ovaj redak, naprosto ne razumiju, a tiče se nas i naše stražnice. Tu, na 50 km od Zagreba, a ne od Poznana ili Pariza. To je moj posao, dakle ne da se dopadnem i da netko u Briselu misli dobro o meni, Fućka misli za to. Da pače, to je problem. To je grupa ljudi koja se drži ovako. A ne u Briselu, pitao sam, mislite li da oni koji su vas izabrali su razočarani? Mislite onih milijona i koliko? 60? Da danas svi misle isto? Nikad nije tako. Ali vjerojatno ima onih, sigurno ima onih koji nisu glasali, za mene danas ne glasali. Ali ovo što radi nije uvjetovano i motivirano tom matematikom. Nego svješću i odgovornošću da nešto moram napraviti i da nešto moram reći. I ako se nekom neće dopast, nešto sam rekao o Aleksandri Zec, ima ljudi koji ništa ne razumiju. Ima ljudi koji su militanti, koji naprosto su čistunci koji smatraju da su svi drugi prljavi, a da jedna njihova vjera i pogled na svijet ispravna. Ima ljudi koji smatraju da smo svi mi, ne znam, koji se još uvijek vozimo automobilima, obično da ne kažem šta, i da smo potpuno neodgovorni.